Hajdučka trava ili kunica je odlična biljka za liječenje crijevnih želudačnih tegoba. Također je dobra za podsticanje apetita. Ona čisti i jača krv. Posebno je korisna za liječenje jetre, slezine, gušterače, žutice, groznice, lupanja srca, bolova u krstima i leđima, neredovnih menstruacija, hemoroida, nesanice, raznih osipa i čireva. Čaj od kunice korisno djeluje i liječi ispucale ruke, ranjive bradavice majki koje doje, kao i kod liječenja osipa na koži. Također se upotrebljava kod angine pectoris i to kao čaj. Kod nervoznih osoba preporučuje se češće pranje cijelog tijela rashlađenim čajem i to ujutro i uveče. Smanjuje teškoće kod gihta i reumatizma. Povoljno djeluje za liječenje šećerne bolesti, naročito u početnom stadijumu. U narodnoj medicini hajdučka trava zauzima posebno mjesto u liječenju neurednih i neredovnih menstruacija kod mladih žena, uklanjanju valunga i drugih neprijatnih simptoma u klimaksu, ali i kasnije kada žena uđe u poznije godine. Samo jedna šolja čaja dnevno od hajdučice, svježe ubrane na jakom suncu, dovoljna je da ublaži ili otkloni simptome koje muče priličan broj pripadnica nježnijeg pola. Zagovornici narodne medicine tvrdi da je uspješna i u liječenju bijelog pranja, upale jajnika, oboljenja materice i pojave mioma. Najviše koristi ima u pravljenju mješavine čajeva gdje se pokazala kao izuzetno djelotvorna. Čaj se obično preliva vrućom vodom i ostavlja da odstoji 5 minuta. Čaj od hajdučke trave se može koristiti i kao rastvor za ispiranje ili obloge. Pripremljen i mlak čaj se može direktno aplikovati na ranu ili oboljelo mjesto kao obloga. Treba naglasiti da ne bi trebalo piti više od 2 šolje čaja dnevno jer u tom slučaju može izazvati blaga neželjena dejstva, najčešće osjetljivost želuca. Dragi prijatelji, pretplatite se na kanal i pritisnite zvonce kako biste dobili obavijest o svakom novom videu. Potpuno je besplatno. Pozdravljam vas!